Ovom prilikom poručujem hrvatskom narodu da smo danas došli pred grob i na grob oca domovine doktora Ante Starčevića. Mi slijedimo ideju i misli doktora Ante Starčevića. Mi smo pravaši, mi smo domoljubi, mi volimo svoju hrvatsku domovinu. Nakon toga idemo na grob hrvatskog mučenika Antu Paradžika. Danas je 21. rujan, znači na taj dan 1991. godine ubijen je u Sesvetama od hrvatske ruke samo zato što je krenuo organizaciju obrane Hrvatske i samo zato što je volio hrvatsku domovinu. Što se tiče moje kandidature za predsjednika Republike Hrvatske, odlučio sam se za taj čin. Nije lako prikupiti preko 10.000 potpisa skoro u 10 dana. Ali, podrškom iz cijele Hrvatske, mi ćemo prikupiti preko 10.000 potpisa. I zato smo se danas našli ovdje da javnosti kažemo da će Dražen Keliminec biti predsjednik, da će biti kandidat za predsjednika Hrvatske države. Zašto? Zato što vidimo da Zoran Milanović nema konkurenciju. Da je njegova konkurencija neka savjetnica Milorada Dodika, pa Kekin iz Možemo, pa Raspudićka, sada nezavisna saborska zastupnica. Također, na desnom spektru ne vidimo da je Dragan Primorac njegov konkurent. Mislimo i sigurni smo da je HDZ istaknuo Dragana Primorca da upravo Zoran Milanović bude i dalje predsjednik Hrvatske države. Dragan Primorac je bio prije nekoliko godina protiv kandidata HDZ-a na izborima za predsjednika Hrvatske, kandidirao se da ruši Andriju Hebranga, a u drugom krugu pozivao je da se glasa za Ivu Josipovića. Znači, i Dragan Primorac dolazi od te jugoslavenske, komunističke, bolševičke, kao što ja kažem, bande koja vlada Hrvatskom državom, koji su bili protiv Hrvatske države 90-ih, koji su pobjegli iz Hrvatske, koji su ratni dezerteri iz Hrvatske, kao Zoran Milanović i Dragan Primorac. A Dražen Keliminec je dragovoljac Domovinskog rata od 28.6.1991. godine. Moje ratište je zapadnoslavansko ratište. Zoran Milanović, kao predsjednički kandidat, vrijeđa i omalažava Domovinski rat. Vrijeđa i omalažava branitelje, dragovoljce, hosovce. Smeta mu kada vidi barjak Hosa. Okreće se i napušta mjesta događaja gdje bi trebao biti nazočan, gdje bi trebao polagati vijence, zapaliti lampaše, pomoliti se za one koji su dali živote za Hrvatske. Zoran Milanović svojom politikom šteti Hrvatskoj. Šteti vanjskoj politici. Njemu je idol Putin. Njemu je idol Vučić. Njemu je idol Milorad Dodik. Svi oni koji su protiv Hrvatske države.
Zoran Milanović je bio predsjednik hrvatske vlade 4 godine. Kažnjen je od hrvatskog naroda jer je sve radio protiv hrvatskog naroda. Ali hrvatski narod zaboravlja nakon mjesec dana. I došao je na mjesto predsjednika tako što je krupni kapital instalirao Miroslava Škoru, da se Miroslav Škoro i Kolinda Grabar-Kitarović tuču za isto biračko tijelo, a da Zoran Milanović postane predsjednik Hrvatske. Ja ovom prilikom ne vidim da biračko tijelo desnice, osim Dražena Keliminca, za ove kandidate ne može glasati. Jer to su svi lijevi kandidati. Djeca komunista Jugoslavena, a rekao sam Dragan Primorac i Zoran Milanović, kada je trebalo braniti Hrvatsku, pobjegli su iz Hrvatske. Ja smatram i vjerujem da će hrvatski narod pobijediti okupaciju Hrvatske, jer Hrvatska nije slobodna i mi moramo Hrvatsku osloboditi od snaga koji su na vlasti, a bili su protiv Hrvatske, a sada rade sve protiv hrvatskog naroda i hrvatske države. Rekao sam 1 000 000 puta, ukinuli su nam kunu, uveli su nam euro. Standard nam je pao 100%. Plenković je rekao, zamijenit ćemo, prvo ću mijenjati HDZ, onda ću mijenjati Hrvatsku. Da, mijenja Hrvatsku na način da je protjerao sve naše mlade iz Hrvatske, a ovdje uvozi stranu radnu snagu. Sutra ćemo biti manjina u Hrvatskoj. Sutra će Hrvatska biti nesigurna Hrvatska. I hrvatska država zaslužuje i treba predsjednika Hrvatske koje je dragovoljac Domovinskog rata, koje je pravaš, koje je na temeljima oca domovine Ante Starčevića i Ante Paradžika. Dražen Keliminec je pravaš od 90. godina. Nisam se prodao nikada HDZ-u, a ne daj Bože SDP-u. Dražen Keliminec bori se sam na političkoj sceni sa mojim suradnicima. Borimo se, ustrajni smo i nikad se nećemo predati. Ja u svojoj borbi neću se predati dok Hrvatska neće biti slobodna. Dok ćemo se osloboditi ovih komunista, bolševika, Jugoslavena, velikosrba koji Hrvatsku ne vole, ali žive od Hrvatske. Zato pozivam hrvatski narod da ne vjeruje anketama, jer oni plaćaju ankete novcima iz državnog proračuna, da oni imaju svoje rejtinge, a vidjet ćete da Dražen Keliminec će biti u rejtingu 0,05%. Zašto? Zato što nemam novaca da platim agencijama za istraživanje javnosti. Ja se zahvaljujem ovom prilikom vama koji ste došli iz medija, ali ja znam da unutar hrvatske države ima medija koji me ne vole, koji će krenuti žestoko na mene da sam ustaša, da sam fašista, a nemaju nikakvih dokaza da sam ja ustaša i fašista. Samo zato što volim hrvatsku domovinu i hrvatsku državu, što sam dragovoljac Domovinskog rata, zato sam ustaša. Tako je bio i cijeli hrvatski narod 90. godina. I po toj formuli su nas mogli ubijati i paliti naše kuće. Također, krenut će na mene sa izmišljanjem da sam zlostavljač, pa će vjerovatno da sam i kriminalac. Ići će mi u sve pore mojega života, ići će mi gdje radim, ali Dražen Keliminec, reći ću vam,
ima plaću kao obični radnik u Hrvatskoj. Nemam pozicije u svojoj firmi kojoj sam ponosan gdje radim, a to je Podravka. Imam 41 godinu radnog staža. Tjerali su me u mirovinu 2002. godine braniteljsku. Nisam htio ići u mirovinu, nego želim raditi i želim se boriti za Hrvatsku. I borit ću se, vjerujte mi, do kraja svog života. Znači, ponovno ću reći da već sada imam preko 300 ljudi koji će mi prikupljati potpise i javljaju mi se iz dana u dan. Novi ljudi. Tako sam dobio podršku jučer iz herojskog grada Vukovara, gdje su mi se javili branitelji, dragovoljci, koji će prikupljati potpise za moju kandidaturu. A da sada ne govorim da tu podršku imam po cijeloj Hrvatskoj. Ja znam, ja sam svjestan da će krenuti napadi na mene i od onih ljevičara, od onih Jugoslavena, od onih koji još pate da nema više Jugoslavije. Ali ja se ne želim uznemiravati. Meni je drago da oni će me napadati, jer mi je drago kad će me napadati da im smetam i da smeta im svaki onaj koji voli svoju domovinu. Pa tako im smeta i Thompson, tako im smetaju i koncerti Thompsona u Imotskom, u Dugopolju, kada vide po 50.000 mladi kako pjevaju domoljubne pjesme. I onda Zoran Milanović i Andrej Plenković dižu se na četiri noge i napadaju Thompsonov koncert i mlade, traže kažnjavanje tih mladi za pjevanje pjesama. Ali Plenković kaže kad se nosi jugoslavenska zastava s petokrakom zvijezdom da je to dozvoljeno jer je demokracija. Znači, petokraka zvijezda, jugoslavenska zastava s kojom se ubijalo, kojom se palilo po Hrvatskoj je dozvoljena u Hrvatskoj, a barjac i HOS-a gdje piše za dom spremni, oni su zabranjeni i oni se kažnjavaju. Znači, tu nema demokracije i tu nema slobode. Znači, protiv takvih se moramo boriti i zbog takvih moramo Hrvatsku osloboditi.